Tragedija u Našicama privukla je pozornost medija i šire hrvatske javnosti. Policija je pet minuta iza ponoći dobila dojavu o pokušaju samoubojstva 24-godišnjeg mladića. U neposrednoj blizini policajci su pronašli tijelo 20-godišnje djevojke. Prema neslužbenim informacijama sumnja se kako ju je upravo ubio mladić koji je pokušao samoubojstvo s mosta ispod kojeg je željeznička pruga. Mediji prenose i neslužbene informacije kako je mladić djevojku ubio hladnim oružjem u parku dok se vraćala iz građana ada na mjestu tek 300 metara od njezine kuće. Mladić je navodno maltretirao djevojku mjesecima nakon što su prekinuli. Slao joj je poruke i htio se pomiriti, ali ona nije htjela više biti s njim u vezi.